I on kreće. Evo iđe. Evo našeg stana. Upo bijela dana. Al će sada oluja bude. Evo iđe kako je to lijepo namješteno. Evo i Beke. Evo i mene. Kako si Beko? Dobro, Žika, kako ti? Dobro, evo, lijeće me malo, ali dobro. E, sad kaže on, bateri, juz, moraš napuniti. Aj, zdravo. Evo i mene. Leđa, leđa. Bateri, juz, okej. Okay. See you again. Sad ovdje, stop.